Svima, moje ime je Lara i trenutno sam učenica druge godine Oxford International College-a. Ovdje slušam predmete biologiju, kemiju, matematiku i fiziku i u sve radim na istraživačkom radu koji se naziva EPQ. Također, upravo sam se prijavila na studij medicine u Ujedinjenom Kraljevstvu. Ono što čini OSI posebnim su mnoge stvari, definitivno, ali meni vjerojatno najdraža i najvažnija činjenica je to što je škola mala i svi učenici znaju sve profesore i članove administrativnog tima koji su uvijek dostupni i spremni pomoći, makar to bilo usred tjedna ili za vrijeme vikenda. Također, škola nas u potpunosti priprema za proces prijava na fakultet. Od ranih priprema za prijemne ispite koje počinju još u prvoj godini do obveznog volontiranja i work experience-a. Tako da, ako imate određene ciljeve za svoju budućnost i želite raditi na sebi i napredovati u vrlo akademskoj okolini, ja bih vam definitivno preporučila Oxford International College. A ako želite otkriti nešto više o tome kako je studirati u jednoj od najboljih priznatih srednjih škola, onda se prijavite na online dane edukacije i mobilnosti 19.12. ili 9.1.2021. a registrirati se možete na www.phvedu.com.